proljetno vrijeme idealno je za različite igre bojama, a najpovoljniji dan za to jest Uskrs. Uskršnji stol bogat veselim jajima, ukusnom šunkom i šarenom francuskom salatom sam po sebi već izgleda prekrasno, no uvijek postoje detalji koji ga mogu upotpuniti. A kako je Uskrs i najava proljeća, vaš stol zasigurno će biti svečaniji ukoliko ga ukrasite kakvim proljetnim aranžmanom, posebice ako ste ga izradili sami. Bilo da ste planirali veliki obiteljski ručak ili intimnu uskršnju atmosferu u užoj obitelji, osvježavajući i veseli izgled prekrasnog proljetnog cvijeća naprosto će vas oduševiti. Takav aranžman bit će dati ugodan miris, svježinu te atraktivan izgled. Uskršnji stol, osim što možemo urediti na tradicionalan način, dakle da stavimo gnijezdo sa pisanicama ili nekakav cvjetni aranžman ili grane koje smo donijeli iz prirode pa su u cvatu ili listaju, možemo okititi i na način da u nekakvu zgodnu posudu posijemo običnu pšenicu, možda nam je ostala od Božića, i napravimo jednu ovako zgodnu podlogu kao travnu. Ili ako kod kuće imate kućnu srećicu ili neko drugo sjemenje zgodno, onda ovako isto možete u malim posudicama posaditi, odnosno posijati biljčice koje će isto tako biti dobra podloga za taj uskršnji aranžman i vašu dekoraciju u kući. Pisanice su obavezan element uskršnjih dekoracija. Kao ukras uskršnjeg drvca ili nezaobilazna dekoracija stola, pružaju snažan blagdanski ugođaj. Također, kao dekoracija, mogu poslužiti i mnogi elementi iz prirode, kao što su grane vrbe, koje će našem stolnom aranžmanu dati visinu i formu. Ako idete u prirodu, možete nabrati i mahovine, pa onda napraviti tako jedan prirodni ambijent za vašu uskršnju dekoraciju. Naravno, u prirodi ćete ubrati i razno razne šibe, bilo da se radi o šibama breze ili krive vrbe, i to vam može onda isto upotpuniti cijeli taj aranžman. Za stvaranje nešto drukčijeg uskršnjeg aranžmana, za početak vam je potrebna pšenica koju morate zasaditi tjedan dana prije nego što krenete s izradom samog aranžmana, te još neke vrlo jednostavne stvari kojima ćete itekako upotpuniti sliku vašeg blagdanskog stola. Običnu pšenicu koja vam je ostala od Božića ili koju možete kupiti bilo gdje u poljoprivrednim dućanima, posijete na jedan kvalitetan supstrat, vrlo, vrlo gusto, i svaki dan je držite dosta vlažnom kako bi ona, znači vidjet ćete već u roku 24 sata kako je pustila klice i kako je krenula rasti. Što vrlo lijepo izgleda kad raste. Dakle, taj aranžman nam je u stvari samo kulisa u koju ćemo staviti neke dodatke, dakle neke komponente koje će na kraju činiti cijeli uskršnji aranžman. Ja sam za to odabrala muskare koje imaju ovako jednu lijepu vodenu boju, zatim bijela ispuhana jaja, zatim šibe breze i vrlo zgodnu proljetnu trakicu s kojom ćemo to povezati, a onda možete još, znači, po želji dodati neke druge boje. Dakle, ako volite življe aranžmane u nekim žarkim bojama, možete posaditi crveni jaglac ili žutu mačuhicu ili nekakav zumbur. Dakle, možete se poigrati sa različitim verzijama i cvijeća, a i boja. Motivi iz prirode u kombinaciji s pisanicama, uskršnjim drvcima te svijećama stvorit će ugođaj i toplinu vašeg stola svojstvenu u ovom blagdanu. Uz malo truda, maštu i kreativnosti, vaš će dom postati idealno mjesto za okupljanje obitelji i proslavu Uskrsa.